Jedna je bila sa hladnim mlijekom, je li to sve? Bravo, bravo, kako si to dobro upamtila? Pa kad je ovak simpatično društvo, nije teško zapamtiti. Donesem ti ostatak. U redu. Lijepo od tebe, hvala. Kad je lijepa cura u pitanje, ja se uvijek lijepo ponašam. Da to shvatim kao kompliment. Možeš shvatiti recimo kao poziv na kavu, ali ne ovdje. Dobro, šta izvodiš ti? Molim, Ko ti je taj lik sada? da nemoj biti glup i nepristojan. Vidio sam kako ga gledaš. Igore, znaš, nekad moram razgovarati s ljudima. A ne zanima me uopće. Gdje je Dora? Šta hoćeš s njom? E sad te to pitao. Ako ste Nada i ti tu, ko onda s njom? Da nikog nije briga za nju osim mene. Ma daj čekaj. Iva, jel može još jednu mineralnu? Evo, odmah. Sa ledom i limunom, molim te.